Dakle, na svim tim sastancima smo molili, dajte ljudi, zaštitite nas. Išli smo sa konkretnim prijedlozima, što da se napravi. Za neke stvari je rečeno ovo možemo, ovo ne možemo, u konačnici se ništa nije događalo. Tražimo da se prestane na ovaj način određivati cijena kvadrata. Mi smo u sustavu javne nabave. I najniža cijena kvadrata podrazumijeva da će ponuditelj dobiti taj posao. Unaprijed se kalkulira, znači ok, ja ću dobiti za 3 kune, dobit ću povećanje na ne znam nija 600-700 kvadrata i ja ću se u toj cijeni pronaći. A niko nas ne pita, odnosno niko ne vodi računa o tome da li se može to realno napraviti po svim sigurnosnim standardima koje mi moramo prilikom obavljanja poslova razminiranja poštivati. To je nemoguće tako raditi. Mi smo doslovno prisiljeni uklanjati vegetaciju ispred nas i onda ići tražiti metal detektorima da li ima mina na tom području. Zašto? To je sa jedne strane samo ubojstvo. A sa druge strane smo prisiljeni to raditi da bi naše obitelji, evo, i kolega Aleksić je danas nastradao, ja samim uvjetima njegovog stradavanja ne znam ništa, i ovim putem najiskrenija sućut obitelji stradaloga kolege, ostalo je dvoje djece iza njega. Znači, on je imao opciju, ili ću ja napraviti svoj posao, da dobijem plaću, a uvjet da dobijem plaću je da se na vrijeme preda teren, da se neki novci dobiju i da se radi na ovaj način na koji se radi. Ljudi me svakodnevno zovu, kaže do kada ćemo, što ćemo, mi sa svoje strane radimo sve što možemo da upozorimo, znači ljudi i dalje ginu, ništa se ne događa, pa do kada? Do kada, evo, da li trebamo svi poginuti? Da se nešto počne događati, nema nikakve odgovornosti. Znači, sve to što smo govorili, na što smo upozoravali, na jedno uho ušlo, na drugo izašlo. Što se tiče odgovornosti, cijeli sustav je odgovoran. Trebaju svi relevantni sudionici u sustavu razminiranja sjesti za stol, suočiti se sa aktualnom problematikom, pa ako treba moratorij staviti na razminiranje. Jer ovo stvarno više nema smisla nikakvoga. Što da napravimo? Što da napravimo? Kome da se obratimo? Ništa se ne događa. Evo, toliko od